Bili smo u boksačkom klubu Titan Gym i družili sa sportašima ovog uzornog kluba sa zapada Zagreba. Klub je osnovan prije 5 godina i u svojoj kratkoj povijesti došao je do vrijednih rezultata kao što je više titula državnih prvaka, a najbitnije što okupljaju mlade i kroz svoje programe posebno mlađe pripremaju na životne izazove, a na tom putu krajnji cilj je samo otkrivanje sebe te rad na tjelesnoj, mentalnoj i društvenoj pripremi kako bi bili što sposobniji za nove životne izazove. Klub se može pohvaliti da su jedan od rijetkih klubova koji su pokrenuli sekciju djevojaka, a posebno grupu rekreativaca koji na taj način njeguju i pokazuju ljubav prema ovom plemenitom sportu. Stručni dio u klubu je odlično pripremljen i radi se po točno definiranom planu i programu za sve selekcije kluba od škole boksa do seniorske momčadi. Pozitivno ozračje u ovom klubu kao i njegovo stručno vodstvo rezultiralo je velikim brojem članova koji dolaze u ovaj klub i kvalitetno provode svoje slobodno vrijeme. U to smo se uvjerili i mi, pa pogledajte kako je to naša kamera zabilježila. Trener Nikola sa svojim suradnicima radi s više selekcija i starosnim grupama za koje su planirani posebni programi od škole boksa do seniorske momčadi koja se natječe na državnim međunarodnim turnirima i natjecanjima. Treneru, puno se trenira ovdje kod vas, ali prije toga da nam malo predstavite klub za naše gledatelje, da nam kažete, idemo malo u povijest, pa kako je to krenulo kod vas? Ovako, znači, klub Titan Gym je osnovan 2011. godine. U ovome prostoru radimo od 2012. godine. Klub je u početku brojao negdje oko 40 članova, sada nas već ima 100-tinjak. Premda najviše rekreacije, skoro 90% članova se odljeva na rekreaciju. Nama je želja izvući maksimum i iz rekreacije, a i dati za rekreaciju. Tako da smo prilagodili treninge rekreaciji, da je koncept lagan, zanimljiv, zabavan, a opet se ljudi oznoje i naprave kvalitetan trening. Zadnjih 5 godina koliko klub djeluje u ovome prostoru, svake godine smo imali predstavnike i na europskome i na svjetskome. Znači, imali smo 2 svjetska i 5 europskih, tako s tim smo izrazito ponosni. Kroz 2 godine rada u klubu uspjeli smo selektivno sve grupe odvojiti i ovisno o uzrastu i predznanju, pa smo napravili škole boksa za djecu, za žene, za odrasle, za rekreaciju i za natjecatelje. Sve smo selektivno odvojili. Tako da imamo sada jednu dječju grupu koja se odvija 3 puta tjedno i ujutro i popodne, tako da djeca u školi mogu to pohvatat. Onda imamo školu boksa za odrasle koja se odvija isto ujutro i na večer, tako da mogu pohvatat sve termine. I onda ovisno o tome, o njihovim zapravo ambicijama, oni se odlučuju sami rekreativci, da li ostaju rekreativci ili kreću dalje u neku ozbiljniju priču od boksa. Jako se malo ljudi odvaži za ozbiljniju priču boksa, ali i to malo ljudi što mi imamo, mi smo zadovoljni s tim. Tako da mi za sad imamo 5 dečki u koji nam nastupaju i natječu se, 3 cure koje nam se natječu i svi su na različitih uzrasta, pa smo mi natjecateljski dio prilagodili tako da je prilično individualan. A ove druge grupe se odvijaju tako da radimo zajednički grupni koncept treninga, ovisno zapravo o njihovom uzrastu i predznanju. Klub ima puno članova i kroz kvalitetne programe u klubu mogu trenirati djeca, žene, rekreativci, ali također i aktivni sportaši. Boksački klub Titan Gym je jedan od rijetkih klubova koji u svom programu ima ponudu za rekreativce i ono što je vrlo pohvalno, program za žene. Znači, prvo krenemo s djecom. Kod djece za sada primamo djecu od 9. godine. Zato što od tud krene neka bolja koncentracija kod djece, pa možemo s njima neke elemente ozbiljnije iz boksa odradi, premda ne forsiramo nikakvu ranu specijalizaciju s djecom. Tako da s djecom radimo najčešće poligone, neke loptačke sportove i onda ubacivamo elemente boksa. Tako da je široka baza s djecom, jako su zanimljivi treninzi, ubacivamo koncepte iz raznih kontaktnih sportova.
džuda, hrvanja, pa malo i loptačkih sportova, rukomet, nogomet i onda uz to još ubacivamo, implementiramo boksačke stvari koje onda vidimo da li nekome leži to ili ne. Ono što nas veseli je vidimo dosta djevojaka imate na trenizima i one su također zainteresirane za boks. Jeste, žene u boksu, to je nešto novo. U Hrvatskoj, posebno vanka toliko i ne, već se razvio ženski boks vanka, primjer Katie Taylor, prekrasan boks pokazuje, zavidjeli bi muškarci kako ona tehnički ima izrađen boks. Tako su se i kod nas cure počele puniti u klubu i zapravo smo mi krenuli najprije sa curama, kad je Titan Gym krenuo, imali smo jedno tri cure koje su odmah bile državne prvakinje i to su naši prvi predstavnici na europskom prvenstvu. Sada isto imamo dvije državne prvakinje u klubu, aktualne, jednu mlađu seniorku i seniorku i cure su oduševljene s tim pristupom. Čak smo i za rekreativnu žensku grupu odvojili posebno vrijeme za njih, to je princip neki kardio boksinga gdje se radi funkcionalni treninzi snage i hrpa elemenata boksa, gdje su cure oduševljene s takvim pristupom treninga. A ukoliko se cura iz rekreacije odluči za neki ozbiljniji pristup, onda imamo otvorene termine natjecateljske za takve. Rekli ste da imate i školu boksa gdje dolaze najmlađi. Koliko je škola boksa i one vježbe koje radite u školi boksa, koliko su bitne za razvoj djece, pogotovo onih najmlađih, a kasnije da im to bude odlična baza ne samo za boks nego i za ostale sportove? Kao što sam već naglasio, s djecom dosta široku bazu prolazimo. To su podne ljestvice, loptačke vježbe, vježbe poligona i onda sasvim malo specijalnih tih vježbi ili specijaliziranih. Tako da djeci poslije ostavljamo prostor da se dodatno specijaliziraju kroz boks ako vide da ih to zanima. A prolazimo široku bazu koja je djeci jako zanimljiva jer njihova koncentracija je izuzetno kratka i neki trening boksa može izdržati minut dvije i onda on hoće dinamiku, igru, zabavu i tako smo prilagodili koncept treninga. Tako da se djeca dosta igraju i zabavljaju i kroz igru i zabavu zapravo i savladavaju elemente boksa. Trener Nikola jako je zadovoljan nastupima Filipa Hrgovića u profesionalnom boksu i zahvaljuje što svojim nastupima i ponašanjem promovira i privlači mlade u boks, a također i u sport općenito. To je jedan prekrasan sportaš koji je prilično brzo izrastao u kvalitetnog boksača. Evo, pratimo i njegov daljnji rast. Želimo mu sve najbolje i uskoro nadamo se svi da će biti to neki naslov za svjetsku titulu u skoroj budućnosti. Naravno, on je veliki uzor ne samo u vašem sportu boksačima, nego i svim sportašima u Hrvatskoj. Što znači kad imamo tako jednog velikog sportaša, velikog uzora i kao osoba i kao sportaš je pokazao zaista veličinu? Što znači to za vaše mlade sportaše u smislu njihovog daljnjeg napredovanja? Kad god je neki dobar boksački meč na televiziji, nebitno da li je naš sportaš, a pogotovo kad je naš Filip Hrgović, odmah je odaziv u našem klubu bolji. Djeca su znatno motiviranija, željna dokazivanja i odmah povuku par prijatelja sa sobom. Tako da je jako bitan taj medijski utjecaj naših vrhunskih sportaša, jer se odmah se to manifestira u našoj dvorani kroz veliki priljev djece. A nama su baza djeca i zapravo najveća nam je želja da napunimo klub što više sa djecom. Jer što je veća brojka djece, to je veća i mogućnost da će neko izrasti od njih u nekog vrhunskog sportaša. Evo, nadamo se da će Filip Hrgović gledati ovu emisiju i da će doći u vaš klub i da djeca i sportaši vaši dožive direktan kontakt s njima, možda da nešto i pokaže ono što on itekako zna. Nadam se, zašto ne, njegov trener Juki Jusuf je bio već jednom sa svojim mladim pulenima na sparingu s našim kadetima, zašto ne da povede i Filipa da se upozna s našim mlađim seniorima i seniorima malo i da se nasmiju i podruže kroz jednu boksačku atmosferu. I za kraj, u kojem smjeru ide klub i za kraj da pozovemo mlade sportaše ili
mlade ljude koji su zainteresirani da treniraju boks, da se uključe u rad vašeg kluba, gdje mogu doći, gdje se mogu javiti? Pa evo, naša lokacija je na Ilica 500 na Vrapču, slobodno dođite, probajte, gledat ćemo raditi mjesečno dva puta tjedan otvorenih vrata, pa nek dođu svi slobodno, neovisno i neobavezno ićemo, nek probaju jedan boksački trening. Tako, ako vam se svidi, lako ćemo vas dalje usmjeriti i uputiti. Može se sve vidjeti na našim službenim stranicama box.hr. Djeca su najzanimljivija. Svakako bi volio da što više roditelja pogleda ovu reportažu, tako da majke zapravo i očevi shvate da nije to tako strašan sport, jer mi radimo dosta to prilagođeno kroz kontakt, na tač, na rukavice, na ramena, na koljena, najmanje na glavu radimo s vašom djecom. Samo oni koji izrazito izraže veliku želju da bi se natjecali počnu s nekim ozbiljnijim pristupom za boks. Razgovarali smo s predsjednikom kluba, gospodinom Zdravkom Mamićem, koji je dugogodišnji djelatnik u sportu te svojim nesebičnim odnosom i trudom pomaže boksačkom klubu Titan Gym, a također i u sportu u gradu Zagrebu i šire. Šta da vam kažem, ovaj dio Zagreba, taj kvart, nije toliko popularan što se tiče tih samih nekakvih klubova borilačkih vještina. Čak bi bilo bolje da smo negdje recimo u Dubravi ili Sesvetama gdje je još popularniji, ali međutim budući da smo mi jedini ovdje na ovom dijelu, ima još malo gore više jedan klub u Vrapču i da imamo kvalitetne trenere. Pazi, da imamo čovjeka koji je glavni trener, Nikola Švalj naš, koji je od osnovne škole, on se bavio boksom, došao iz Splita u Zagreb studirati, znači završio fakultet i evo već 4-5 godina tu sa mladim ljudima radi, dečkima, i ja sam prezadovoljan sa njim. Tako da imamo još jedan, dva, tri trenera koja su uredno, stručno rade svoj posao i u tom je to. A imali smo jedno, dva trenera koji su došli, međutim, čim se pojavi neki drugi, osjeti se osipanje. Znači, kad Nikola vodi trener ili Marko ili ovi drugi dečki, automatski se ljudi ostaju, zadržavaju se, posebno mladi. Za kvalitetan rad su bitni i kvalitetni uvjeti. Zahvaljujući gradu Zagrebu dobili ste odlične uvjete za trening. Pa gledajte, uvijek, budući da je situacija u državi kod nas, znate kakva, tako je, to se odražava i na sport. Znači, što je god situacija lošija u državi, sport nam bolje ide. Ja bih se i ove prilike zahvalio poglavarstvu i našem gradonačelniku, samim tim zbog toga što smo mi dobili prostor koji plaćamo jako malo po tim popularnim cijenama i samo plaćamo režije, jel tako? Tako da nije toga, ne bi vjerojatno ni mi mogli ni izdržati, jer je ovo veliki prostor, ogroman prostor gdje je dovoljno da plaćate vodu, struju, komunalnu naknadu, već se to nakupi 15.000 kuna. A budući da nemamo još nikakve na plaći, da su dečki entuzijasti, a sami Nikola koji je skoro kao profesionalac 24 sata tu, ja sam prezadovoljan sa radom. Posebno sada imamo u planu da idemo prema gradu, da nam da na plaću jednog trenera. Mislim da bi se moglo to ostvariti. Zahvali smo i Boksačkom savezu i savezu gradskom. Veliki broj članova kluba bio je na meču Filipa Hrgovića koji je održan u dvorani Dražena Petrovića u Zagrebu. S puno emocija i divljenja upijali su svaki potez svog idola. Evo, vidjeli ste neku večer kad je naš Hrgović boksao, baš sam i bio i prisutan. To je jedna veličina, mislim, pazite, svi vole gledat boks, posebno takvog čovjeka. On je ipak, znači, mlad dečko koji je prešao sa košarke na boks. I vidjeli smo, cijeli klub je moj, 27 dečki je moje išlo na meč i svi su sretni i zadovoljni kad smo ga dočekali, gledali. Mislim, i automatski, znači, takva osoba kao što je Hrgović da poticaj mladima. Vidjeli ste i sami tu večer kako se to odvijalo, da je to bilo 90% mladi u publici. Da, Filip Hrgović je itekako promovirao boks. Pa možemo reći ne samo u Zagrebu i Hrvatskoj, pa i šire. Kako vi osobno doživljavate njegove nastupe, njegove uspjehe u profesionalnom boksu nakon ovih 7 fantastičnih pobjeda? Pa gledajte, ja gledajući, budući da sam cijeli život u sportu,
Mislim da je to čovjek ima jako veliki voljni moment, da je izraziti talenat. I očito to ljudi, to su ljudi skužili i mislim da, moje mišljenje da ima on dobru ekipu i da možemo očekivati za godinu dvije dana da bude svjetski šampion. A posebno čovjek koji mislim da ne strepi nikog, da se ne boji, a on je iz podneblja tatog tako gdje mu potiču roditelji da se ne boje nikog. Znači nemaju respekta prema nikog, a moralni pošteni. I mislim da, da mu je karijera zagarantirana. Očigledno svojim trudom, radom i prolivenim znojem na treninzima je postigao ono tko, ono što žele mladi sportaši, općenito sportaši, da dostignu taj nivo. Pa imamo mi ovdje dečka kojeg ima 16 godina, prvak je države, zovemo ga već Hrga Hrgović, koji je 1,98 m visok. Imamo jednog isto sa 17 godina koji je prvak države, vidjet ćete ih poslije. To je njima zadovoljstvo kad oni dođu i kad vide, kad su uživo gledali Hrgu, tako da je to, evo, nemam riječi. Naš najbolji boksač ima veliku podršku u članovima boksačkog kluba Titan Gym i oni jedva čekaju sljedeći Filipov nastup u Zagrebu, kako bi opet mogli uživati u njegovim odličnim izvedbama u ringu. Bravo, ne samo Hrgoviću, da pača, Hrgović je broj jedan, ali svim tim mladim sportašima, ima još par tih mladih kojima je, mislim da bi uz ovakav kvalitetan rad da bi moglo biti. Mi imamo u klubu isto jednog dečkića koji i kad ne trenira, ne konzumira mobitel, ne konzumira video igrice, non stop trenira i kad je bolestan on trči po 10-15 km dole. Tako da ovo što se desilo, što se dešava sa Hrgovićem i još par naših kvalitetnih boksača, mislim da bi moglo to utjecati na sve zagrebačke klubove, a i u Hrvatskoj. Bili smo prisutni više puta na njegovim treninzima, ali eto, prisutni smo i ovdje na vašem treningu, odnosno na treningu vaših članova. Zaista odlično treniraju, trude se, slušaju trenera. Pa vidite, da, posebno mladi, još poslije ćete vidjeti ovi kad dođu mladi dečki na glavni trening gdje su natjecatelji. Sve ovisi, pazite kako se čovjek postavi. Rekao sam, probali smo, imali smo, mi se to izmijenilo dosta trenera i kada se naiđu na komunikaciju, jako teško je biti pedagog. Znači, pedagog se rađa kada naiđete na čovjeka koji voli sport, koji zna i ima strpljenje, znači i dobro prenaša znanje. A znanje ne može, nije bitan fakultetna škola, znanje ne može svak prenašati. To je kod nas se poklopilo. Vratimo se malo na Filipa Hrgovića još. Da bi sportaši imali uzor i pogotovo u Hrvatskoj, kao što su veliki vrhunski sportaši Modrić, Filip Hrgović, koliko njima znači kad odu ovako na jedan meč i kad vide takvu veličinu takvog sportaša u smislu njihovog razvoja dalje i promocije boksa i prezentacije boksa općenito? Pa pazite, svi smo mi ljudi u nekim stvarima, posebno mladi, ograničeni. Znači, treba ih dovesti u situaciju da oni dožive, osjete, vide i onda to, mislim da onda ne bi trebalo biti problema. Recimo sad u Ciboni je trebalo još 1000 ljudi da dođe da bude baš dobra Cibona, dobra dvorana. Tako da nije stvar u tome. Mislim da bi se jedino stvar u ovoj našoj državi krasno bi trebalo da se više ulaže u sport. I onda ne bi, mislim da neće biti problema nikakvih. Odličan rad trenera Nikole uz velika odricanja disciplinu sportaša na treninzima i natjecanjima dali su i odlične rezultate na državnom nivou, pa je tako Lucija drugi puta zaredom državna prvakinja u boksu u kategoriji do 75 kg. Lucija, veseli nas što vidimo ovdje na treningu i djevojke. Pa kako si se ti odlučila i reci nam malo kako si se snašla u ovom sportu? Pa sasvim slučajno. Gledala sam mečeve na YouTube-u i zanimalo je kako je to biti u ringu i boriti se. Pa teže je nego dečkima jer nema baš cura koje se bore, to je jedina mana ovog sporta. Ali ti se možeš pohvaliti s velikim rezultatima, dvostruka prvakinja Hrvatske, zaista čestitamo na tome, veliki rezultat, pa prisjetimo se ovog zadnjeg naslova i nastupa, gdje je to bilo i opiši malo meč.
Bilo u Varaždinu, borila sam se u seniorskoj konkurenciji do 75 kg. Koliko djevojaka ima u klubu? U klubu koje se natječu cure, ja, još jedna djevojka i par cura u kiku. A općenito kako su vas dečki prihvatili, kakva je atmosfera, kakav je ambijent, imate podršku naravno? Ma, svi se super slažemo, dečki nam pomažu s parenzima, tako da s te strane sve odlično. Što je najteže raditi, što kod tebe ovako je ono najteže? Pa najteže mi je kondicija, kondicijske pripreme, znači to mi nekako najteže pada kod ovog sporta. A sparinzi, to je najzanimljiviji dio. Da, vidi se, evo, mi smo snimili vaš trening, pozorno slušate trenera, odlično trenirate i nije čudo da postižete tako velike rezultate. Tako je, to najbitnije, slušati trenera. A koji su sljedeći nastupi? Pa za sada u Hrvatskoj, a onda kad iskupim neko iskustvo, nadam se da ću ići po vani boksati. Školske obaveze i treninzi, kako to usklađuješ? Pa najbitnije je organizirati se, znači za sve po svoje vrijeme, tako da usklađujem dosta dobro. Svoj veliki trud i ljubav prema boksu Noa je okrunio titulom četverostrukog prvaka Hrvatske, te nastavak odličnih rezultata očekuje se i dalje, kako kroz klubska natjecanja, tako i kroz reprezentativne nastupe. Uz titulu prvaka Hrvatske, Noa je ove godine proglašen najboljim boksačem Hrvatske u svojoj kategoriji. Noa, kako je to počelo kod vas? Sjetimo se prvog dana kad ste odlučili trenirati boks i ući u svijet boksa. Pa evo, to je krenulo prije jedno otprilike 5 godina, kada sam se s roditeljima dogovorio da bi krenuo na neki sport. I onda tako je moj tata došao do ovog kluba Titan Gyma. Tako sam se odlučio doći tu i evo, od tada nisam prestao trenirati. Očigledno da ste odlično trenirali i pripremali se kad ste, možete se pohvaliti, četverostrukim prvakom Hrvatske. Da, tako, ove godine sam proglašen najboljim boksačem Hrvatske u svojoj dobnoj kategoriji među 150 boksača. Što je to što je kod vas tako kvalitetno i da ste pokazali na državnom nivou veliku kvalitetu? Možete samo malo sebe analizirati. Pa prvobitno, ja mislim da je broj jedan fokus i disciplina na treningu, a onda je u meču to lako se ispolji i sve izađe na vidjelo. I ako... Što je potrebno da bi jedan sportaš, evo konkretno vi u boksu, došao do najboljeg u Hrvatskoj, u svojoj kategoriji? Znači, koliko treninga, koliko odricanja što se tiče svog slobodnog vremena, znoja? Pa evo, ja svaki dan treniram 2 puta, znači to je 11 treninga tjedno. I kako se zove, puno odricanja, pogotovo recimo za vrijeme blagdana i sada ne smijem jesti previše slatkoga i to, pogotovo za skidanje kila. I morate biti jako disciplinirani i jako trenirati svaki dan. Svaki dan, koliko tjedno je treninga tu? Znači to je 11 treninga tjedno, subotom sparing i nedjelja odmor. I kako usklađujete školske obaveze s trenizima? Pa evo, moram se ranije buditi nego svi, trčat, onda u školu, doći doma, zadaća, malo odmoriti i na večer ponovo na trening. Kakva je atmosfera, ambijent u klubu? Pa u klubu je stvarno super, onda svi se poznajemo, svi smo dobri prijatelji i uvijek je odlična atmosfera. Kakva je komunikacija s trenerom? Pa komunikacija je odlična, uvijek puno pričamo, znači nema nikakvih tajni, ništa ne skrivamo i Nikola je meni praktički kao drugi tata. Ja njega razumijem skroz i on mene i mislim da je to najvažnije. Ovaj zadnji naslov prvaka Hrvatske u vašoj kategoriji, gdje je to bilo i malo nam preslikajte taj dan kad ste osvojili prvenstvo Hrvatske. Evo, to je bilo ove godine u 7. mjesecu ili 6. Desilo se na Zagrebačkom velesajmu u boksačkom centru koji je novo otvoren i imao sam 3 meča. Jako sam zadovoljan sa sva 3 meča kako sam odboksao i ja mislim da sam zasluženo dobio taj pehar. Napravili ste veliki rezultat, ali postoji još kod vas rezervi i raspon da napravite još veći nivo, da se još bolje pripremite. Što vi mislite, što bi trebali raditi na treningu da bi još više napredovali?
Pa naravno da uvijek ima mjesta za poboljšanje i da jedino imamo više sparing partnera osim u kluba, da neko izvana dolazi. Evo što nam je sad omogućio boksački centar novi, tako da možemo sparirati sa drugim boksačima iz druge države, a iz drugih klubova isto. Sljedeći vaš nastup? Trebao bi biti krajem ovog tjedna. Gdje? U Zagrebu, prvenstvo Zagreba. Odlazimo iz boksačkog kluba Titan Gym bogatiji za još jedno sportsko i životno iskustvo. Sretni i zadovoljni što smo bili u jednoj sredini gdje se osjeća pozitivna energija, gdje smo upoznali mlade i uspješne ljude koji uživaju u druženju i sportu s velikom željom njih i nas da postanu vrhunski sportaši kao i njihov veliki uzor Filip Hrgović. Zahvaljujemo djelatnicima, predsjedniku, trenerima i članovima kluba o realizaciji ove emisije sa željom da i dalje budu u sportu i pišu pozitivne stranice ovog uzornog kluba sa zapada grada Zagreba. Završila je još jedna emisija Školska liga. Gledajte nas sljedeći tjedan kad vam donosimo nove priče iz svijeta sporta. A do tada pozdravlja vas ekipa emisije Školska liga.